znate kako boksači, oni su praznovjerni i uvijek na isti način moraju ući u ring. Ista stvar je bila nekad davno kada se kupovao auto. Kada je došao novi Stojadin, onda malo gore glavu motora, piškropice, rakije. Neko on fino lijepo sluša. Međutim, danas, ako vozite japanski automobil kao što je nova Suzuki Vitara, onda praznovjerje nije potrebno. Zašto? Zato što se radi tehnički o jednoj od najkvalitetnijih marki na našem tržištu. Nova Suzuki Vitara, koja je nastala prije 3 godine, zapravo automobil, to je mali SUV koji izgleda poprilično robusno. Inače je fora. Kada kupujete auto, naravno da birate nekoliko stvari, kvalitetu, dizajn ili cijenu. Međutim, Suzuki ima sve ili skoro sve. Ajmo vidjeti što je to novo na ovom automobilu. Svjetla maska, prednji branik i ovdje nešto malo svjetlosnih snopova. Nove felge i straga, novi snop svjetala i novi dio zadnjeg branika. Auto izgleda, a fora mi je, sve crveno i onda auto izgleda, sad nemam sunčane naočale, ali je oblačno, ali izgleda kao da ima onako jedne lijepe sunčane naočale. Inače, ja ne volim previše faceliftove zato što malo umaskiraju automobil i to je otprilike to. Ali ovaj auto ima novi motor, 1.0, 3 cilindra, 112 konjskih snaga, turbo. Ovaj motor smo već vozili i u novom Swiftu i u S-Crossu. 1.6 atmosferski ide u povijest, a ovaj ovdje je sada bazni. A današnja verzija je prednji pogon i ručni mjenjač sa 5 brzina. Gledam vas, gledam. Suzuki Booster Jet. Ovo ne može niko. Prtljažnik je zapremine 375 litara, niti najveći, niti najmanji. Ima duplu podnicu, evo, koja se vrlo jednostavno može spustiti na nižu etažu i ovu policu koju lako ubacite unutra i spremite još više stvari. Vitara je iznutra obnovljena. Dakle, ovdje gore imamo, nema više tvrde plastike, ovo je guma. Aha, sjetite se, T-Roc ovdje gore ima tvrdu plastiku, a Vitara gumu. Međutim, ovdje je ostalo isto, ovdje je ostalo isto. E sad, najveći problem zapravo u kontrastu tih materijala. Kao da je soboslikar došao ličiti plafon, ali ostavio iste zidove. Nešto malo drugačija sjedala, međutim, sjedala su nešto malo uža i nešto malo kraća. Da, treba se dobiti na mjestu iznutra. Vozačko sučelje, upravljač gore dolje unutra van. Isto tako i sa sjedalima. I vrlo lako ćete se namjestiti, sjedi se nešto malo povišeno. Ovaj automobil je praktičan, pazite samo kako ima klizan ovaj rukonaslon. Da, rukonaslon, za te novce dobijete. A unutra se nalazi pretinac 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, idemo dalje. Novi je putni kompjuter. E sad, on se namješta gore na ovoj maloj tipkici. Ja bih volio da je to negdje ovdje na upravljaču. Pa bilo je dovoljno mjesta za staviti. To je ovdje, to mi se... Joj, nisam sretan s tim, baš nisam sretan s tim. Idemo dalje. U drugim varijantama opreme ovdje se nalazi sat, a sada se trenutno nalazi znak od Suzukija. Interijer od Vitara je osvježen na mjestima gdje ga je trebalo osvježiti. Naravno da je ostalo mjesto za još, ali ovo je čisto dovoljno. Mjenjači 5 brzina, ovdje se nalaze komande ventilacije i ovaj centralni displej koji je nešto malo osvježen. Još uvijek je on relativno dizajnerski iza konkurencije, ali je zato brz. Pazite ovo, volume mi je najbolji. Volume ide gore dole, on mi je najbolji, ali više volim koristiti ovaj na upravljaču. Dakle, možete birati, hoćete ga ovdje ili ovdje. A i ne morate birati, možete ići samo ovdje, ne? A možete ići samo ovdje. A možete i tu. E, strašna klupa. Ovdje, evo ga, za noge ima dovoljno mjesta, za glavu, sasvim u redu. Dobio sam kritiku, lako je tebi sa 1,60 m imat mjesta na stražnjoj klupi. 1,72 m, nekad i 3. Uglavnom, ovdje ima dovoljno mjesta. Ne sjedi se pretjerano udobno, osim toga fali mi još ovaj naslonjač za ruku. Međutim, u klasi ovog automobila i za te novce ne možete dobiti bolje. Da, ovdje bi volio imati otvore za ventilaciju i grijače za sjedala, međutim, moram se zadovoljiti sa jednim pretincem i šajbena stakla. Šajbena stakla. Ono što moram pohvaliti je definitivno kvaliteta završne obrade. Da, ovo je tvrda plastika, međutim kada idete sa staklom gore dolje, pazite ovo,
Dakle, ova obloga plastike se ne miče kod mnogih automobila, naročito na sražnji klupi, onda ova obloga počinje disati. A ova je tvrda, plastična, kvalitetna. Ajmo na vožnju. Mjenjač mi radi odlično, ima 5 brzina. E sad, da je atmosferski motor ugrađen ovdje, onda on ima puno uže područje rada. E onda bi bilo dobro da ima 6 brzina. A pošto je ovdje ugrađen turbomotor, onda je 5 brzina sasvim ok. A motor je taj koji čini razliku u odnosu na stari model. Da, on je turbo, ima 3 cilindra, na višim okretajima se voli čuti onaj zvuk trocilindraša, međutim, meni je to korak naprijed. Zašto? Zato što je svaki turbomotor puno lakše voziti od atmosferca. On kao i turbodizel. Ima snage u donjem području. Dakle, vozite se lagano na 2000 okreta, stisnete gas i automobil jednostavno ubrzava. Sa ovakvim motorom ste puno brži na među ubrzanjima. I u gradu i na otvorenoj cesti. Da vidimo kako ubrzava novi motor. Vrti se skroz do 5,5. I to vrlo rado. I možete računati na punu snagu od 2500 do 5500 okretaja. A u petoj brzini na 120 km na sat se nalazi na niskih 3000 okretaja. I to će vam osigurati ugodnu putnu brzinu. Inače, maleni automobili su uvijek na autocesti bili izuzetno glasni. Evo je ovdje, kao predstavnik malog SUV-a sa niskom cijenom, na autocesti je jako udoban za vožnju. Udoban i za duge staze. Potrošnja od 5 do 7,5 litara, ovisno o tome kako se vozite. Može potrošiti i malo više, ali onda stvarno morate imati puno težu nogu na gasu. Ovijest nije tvrd kao ova plastika. Radi se o odličnom kompromisu tvrdoće i udobnosti. Lako ćete s njim preći preko ležećih policajaca i preko udarnih rupa. A to je puno važnije nego na onom pravom sportskom ležanju. Ovo nije sportski automobil, on ima prednji pogon. I recimo kada na malim brzinama u zavoju stisnete gas, onda se voli malo provrtiti unutrašnji kotač. E to je boljka skoro svih SUV-ova. To se isto tako osjeti i na novoj Vitari. Automobil je na početku zavoja onako direktan. Čovjek bi rekao ovako, kad idete lijevo-desno i malo nervozan. Međutim, kada se osloni na jednu stranu, onda možete računati na dobro ležanje, odnosno dobru preciznost. Kada proizvođač dizajnira automobil, već zna u koji cjenovni rang će ga staviti. Vitara je postavljena u ovaj niži. Međutim, da bi došao do niske cijene, Suzuki nije uzeo ni kvalitetu, niti dizajn, nego nešto malo na materijalima iznutra. Pri tom, ergonomija, udobnost i praktičnost nisu dirani. Palac gore za takvu politiku. Nova Vitara je za kompromis uloženog i dobivenog. Zapravo, ja sam više na ovoj strani, puno više dobivenog. For auto.